Dragi gledatelji, dobrodošli u novi format, novu emisiju Dubrovačke internetske televizije u kojoj danas donosimo malo politike i malo zabave. O tome kako je tekla prva konstituirajuća sjednica gradskog vijeća, što je iznjedrila o koalicijama ili samo prividima, kako sve to vidi dubrovačka javnost, danas u studiju Dubrovnik TV Neta s našom Lidijom Crnčević razgovara gradski vijećnik liste Zajedno za grad Ljubomir Nikolić. Konstituirajuću sjednicu gradskog vijeća obilježilo je već napuštanje vijećnika s liste SDP-a, HNS-a i HSU-a, a najviše komentara izazvalo je ponašanje vijećnika liste Zajedno za grad. Kako gleda na tijek sjednice? Jesu li očekivali takve negativne reakcije prvenstveno iz redova lijevog bloka? Te je li na njima najveći teret odgovornosti funkcioniranja gradskog vijeća, odgovorit će vijećnik liste Zajedno za grad, gospodin Ljubo Nikolić, koji je danas s nama u studiju. Dobar dan. Dobar dan, Lidija. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Hvala vam što ste došli. Činilo nam se da je iznimno važno pozvati vijećnika nekadašnje grupacije Srđe grad, budući se nakon konstituirajuće sjednice najveći broj primjedaba upravo odnosio na vaše ponašanje, vaše poteze koje ste vukli. Možete li nam sad odmah za početak reći kako biste prokomentirali konstituirajuću sjednicu, čime ste zadovoljni, čime niste zadovoljni? Konstituirajuća sjednica je prošla u ovom prvom dijelu konstituiranja koji se odnosio na konstituiranje samog saziva gradskog vijeća vrlo uredno i korektno sa svih strana. Sve do trenutka dok se nisu stavile na raspravu dodatne točke dnevnog reda koje se odnose na izbor standardnih odbora za rad gradskog vijeća. Naše stavove oko načina, oko podrške pojedinim kandidatima koji su bili nominirani za predsjednike gradskog vijeća i zamjenike predsjednika gradskog vijeća smo mi jasno iznijeli u dosadašnjim pregovorima sa svim stranama. Te pregovore smo odradili, o tome obavijestili javnost i svima smo otvoreno rekli koji su naše razmišljanja u smislu podrške pojedinom kandidatu. Pitanja o kojima smo razgovarali u tim razgovorima nisu bili nikakvi uvjeti. Oni su bili isključivo prilika da pokažemo da li o tim pitanjima koje mi držimo važnima postoji spremnost za dijalog. Isto tako mišljenja smo da mi sva ta pitanja možda ni ne znamo najbolje odgovoriti. I zato je dijalog jedini način gdje vi u razgovoru sa drugima možete čuti drugačije načine rješavanja jednog problema i tako doći do možda boljeg rješenja. Jedan od kriterija koji smo također rekli, jer smo i od obiju strana dobili načelne suglasnosti i u dosta stvari slaganja sa posljednjim pitanjem, bilo je i broj glasova podrške vijećnika bez naših glasova koje će pojedina lista dobiti. Jel? To je ujedno razlog zašto ste podržali kandidaturu Mata Frankovića. Da gledateljima bude jasno. Tako, ili tako? To je jedan razlog i ono, dok nismo vidjeli koja lista ima više, koji kandidat ima više potpisa više vijećnika, mi naš stav po tome nismo rekli, zato smo bili zaista korektni i u razgovoru sa svim opcijama koga ćemo zaista podržati. Ja. Zašto ste podržali nakon ovog dosta mirnog dijela, idemo tako reći, konstituirajuće sjednice, zašto ste podržali usvajanje ovih dodatnih točaka dnevnog reda kojim se zatražilo, i sami ste spomenuli, osnivanje, imenovanje novih odbora, povjerenstva za javnu garažu, izmjene statuta? Je li to bilo potrebno baš odmah na toj, u nastavku zapravo te konstituirajućeg dijela sjednice? Pa, pazite, možda i nije bilo potrebno, jel? No u samom tome nije bilo ništa sporno, jer prema i dopisu koji je došao od povjerenika, od predsjednika Ureda državne uprave gospodina Pušića i s naše strane imajući povjerenje u izabrano predsjedništvo gradskog vijeća i stručne službe koje sudjeluju u radu sjednice, nismo vidjeli ništa sporno da se te odluke stave na raspravu. Jel? Odbori koji su se izabrali u tim dodatnim točkama su odbori koji su nužni za funkcioniranje gradskog vijeća. Istina, moglo se to sve dogoditi na nekoj od sljedećih sjednica bez ikakve razlike, što više morat će se dogoditi zbog ovakvog scenarija gdje su
gdje su pripadnici koalicije HNS, SDP, HSU napustili tijek sjednice i nisu dali prijedloge svojih kandidata. Tako da ćemo o tim točkama ponovo morati raspravljati. Čini se, sad ste evo spomenuli ovu lijevu opciju u gradskom vijeću, čini se da je došlo do stanovitog razočarenja budući da je na onaj zadnji dan, u stvari onaj dan konstituiranja, nakon razgovora iz grada stiglo jedno priopćenje koje je medijima sugeriralo zapravo da je postignut dogovor vas i te lijeve opcije da ćete podržati njihovu kandidata i da ste zapravo dogovorili već odrednice i smjernice rada za sljedeće dvije godine. Kako je moglo do toga doći? Pa to je u stvari možda najbolje pitati PR službu koja stoji iza pripreme takvog jednog priopćenja, jer primjerice jučerašnje priopćenje koje je izdano nakon našeg sastanka, ja bih prije svega rekao da uvijek kad Srđevci nastupaju ne možete govoriti o nikakvom dogovoru. Prije svega mi ćemo uvijek razgovarati, sa svima ćemo razgovarati, a složit ćemo se ili se nećemo složiti oko nekakvih tema. I jučerašnji sastanak, kao i ovaj sastanak prije toga, je bio izuzetno otvoren. Potičem i pozdravljam gradonačelnika i njegov tim u pripremi organizaciji takvih sastanaka, jer kao što sam rekao prije, to je jedini način da dođemo do nekog boljeg rješenja. Žao mi je što ostale političke opcije nisu tu sudjelovale. Tako da mislim da je to priopćenje bilo na neki način nekakav dio PR taktike da se prikaže da smo mi s jedne ili s druge strane. Nismo zacrtali nikakav put u sljedeće dvije godine osim onog našeg puta, a to je da ćemo o svakoj točki od odluke do, od točke do točke na svakoj sjednici raspraviti onako kao što su to radili naši vijećnici u prethodnom sazivu, da ćemo o svakoj dobro promišljati, razgovarati sa svima i da ćemo sigurno negdje biti suglasni predlozima lijevog ili desnog bloka, ali mi dio niti jednog bloka nećemo sigurno biti. Da, čini se da zbilja stalno i neprestalno treba objašnjavati za kakvo se vi to funkcioniranje zapravo gradskog vijeća zalažete. Vi često ponavljate na načelima ravnopravnog sudioništva svih vijećnika, svih političkih opcija, izbjegavate, ne podupirate nikakve većinske koalicije koje će preglasavati odluke. Mislite li da će pred vama biti jako teških dvije godine rada i djelovanja u gradskom vijeću? Pa bit će teške, bit će možda teže jer ćemo morati svaku odluku na neki način potvrditi i objasniti ljudima koji nas prate i podržavaju i dokazati da zaista nismo ničiji blok. Bilo je teško i prethodne dvije godine. Naši su vijećnici u bezbroj situacija bili u prilici da budu preglasani i dobro su znali kako to izgleda, naučili su se nositi s tim, a nikad nisu sjednicu napustili. To je nešto što vi ste jednostavno tamo. Prilika je da raspravom ukažete na nešto čime se ne slažete, ali napuštanje rasprave je najgori mogući scenarij. Kako ćete se postaviti sad po pitanju proračuna grada Dubrovnika? Pa postavit ćemo se na isti način kao što smo to najavljivali i u dosadašnjim razgovorima i u samoj kampanji, da ćemo razgovarati sa svim opcijama, o svim predlozima ćemo otvoreno razgovarati sa svim stranama. Mi smo jučer sastanak imali sa gradonačelnikom, njegovim timom za financije i proračun i predstavnicima iz koalicije lijevog centra i oko nekih iznijeli smo ideje nekih naših projekata koje mislimo da trebaju, da imaju mjesto u ovogodišnjem proračunu i u projekcijama za sljedeće godine. Isto tako spremni smo te razgovore i nastaviti. Jel? Isto tako svjesni smo da mi možda ne znamo sve, ali smo spremni slušati i ocijeniti koliko je jedan prijedlog dobar. Nećemo se sigurno prikloniti da ćemo jednoj ili drugoj strani reći da ćemo podržati prijedloge jedne ili druge strane. Podržat ćemo ono što mi mislimo, što naša lista misli da je najbolje. Naravno, tu uvažavajući uvijek i pitanja i struke i građana, kojih molim eto da, kao i svaki put prije svih sjednica, smo mi pitali građane za njihovo mišljenje.
nekad jesmo, često i nismo imali nikakvog odgovora, ali to je način koji ćemo zadržati i u buduće. Kako su ljudi, sigurno imali ste jako puno osobnih kontakata i tako, je li ljudima jasno zašto ste vi u trenutku podržali recimo kandidaturu HDZ-ovca? Mislite li da će vam biti teško djelovati, možda s kime najteže, ajdemo tako reći, jer ipak imate s jedne strane lijeve stranke, sa druge strane HDZ i njihovu domoljubnu takozvanu koaliciju, imate gospodina Pera Vičana sa svojom strankom, to su sve ljudi koji su zapravo naviknuti na jedan vid upravljanja ili vladanja, vi nudite nešto posve drukčije. Je li ljudima jasno da vi zapravo možete ostati svoji i malo glasati za odluku jednih, a malo za drugu? Kakvi su bili komentari? Naime, ovo je moje pitanje potaknuto brojnim primjedbama koje su se mogle pročitati na Facebooku, od toga da bi vas trebalo biti stid zbog toga što ste podržali HDZ-ovog kandidata, da je to bio dan kad je umrla jedna građanska inicijativa Srđe grad i tako dalje. Da, pa svakako nije je ugodno čuti takve komentare, ali pazite, mi što god da smo učinili, mi smo jedini koji ćemo u gradskom vijeću biti stalno pod velikim povećalom i svaka naša odluka će se jako promatrati. Ne bojimo se toga, jer smo toga bili svjesni od početka. Svaka naša odluka bit će sigurno plod našeg promišljanja i uvažavanja i razmišljanja s jedne i s druge strane, ali neće biti priklanjanje niti jednoj niti drugoj strani. Razmišljanja su očekivane, što smo i mogli učiniti. Mi smo mogli ili podržati jednog kandidata, ili podržati kandidata lijevog centra, ili biti suzdržani pa prouzročiti krizu vlasti, možda voditi ponovne izbore za gradsko vijeće, što opet je naš teret. Znači, svaka naša odluka je bila takva da bi naišli na osudu. Jel? A od početka, od završetka izbora, smo dva tjedna govorili da je, na svim presicama smo govorili jasno da nam je cilj da se gradsko vijeće konstituira i da se grad što prije dovede u funkcioniranje izborom i gradskog vijeća i kasnije odlukama koje će se ticati proračuna i normalnog funkcioniranja. Sam još samo za kraj, molim vas, recite vaš stav po pitanju sudjelovanja vijećnika liste zajedno za grad u nadzornim odborima, upravnim vijećima. Pročitali smo u vašemu priopćenju da zapravo grupacije nisu bile baš toliko spremne podržati vaš prijedlog da to bude na bazi volonterizma. Kako ćete se postaviti prema tome? Pa pazite, ja zaista mislim da svaki rad u pojedinom nadzornom odboru iziskuje značajan angažman i da ljudi koji to savjesno i profesionalno odrađuju trebaju biti uredno plaćeni. No opet, naši predstavnici koji će se eventualno naći u takvim odborima, mislim da se trebaju naći ako želimo biti aktivni sudionici upravljanja, mislim da trebamo dati doprinos u tom smjeru, ako možemo ponuditi stručne i kvalitetne ljude, naši predstavnici će to raditi na volonterskoj bazi, jer opet mi to moramo dokazati. Jer nama ulazak u eventualno nekakav nadzorni odbor ili u upravno vijeće isključivo treba biti vođena idejom da nešto ponudimo, a ne da tu zarađujemo. Znači, nećemo tamo smještati nikakav naš kadar. Znači, tražit ćemo ljude koji su sposobni, mogu to dobro kvalitetno uraditi, a koji su to spremni uraditi na volonterskoj bazi. Isto tako, razlika nas u odnosu na opoimanje, vi ste također na početku otvorili razgovor spominjući oporbu i vlast. Ja mislim da je vlast je svako od nas koji je ušao u vijećnicu. U jednom trenutku smo većina ili manjina. Mi ćemo se naći u situaciji da ćemo za neke odluke biti većina, za neke manjina. Ali distinkcija na oporbu i vlast je nešto što vodi u ono, raskida dijalog, jer oporba je stalno neko koji će biti za opstruiranje, za zaustavljanje projekata koji se možda moraju podržati. Jel? Tako da sam više za taj termin većine i manjine u upravljanju grada. A ne oporbe i vladajućih. Svi smo vladajući. Zato sam, to je na kraju krajeva odgovornost svih nas koji smo ušli. Nismo ušli u gradsko vijeće da opstruiramo rad, nego da budemo aktivni.
i naši vijećnici u dosadašnjem sazivu sve odluke koje smo donosili, mogu to sa punim povjerenjem reći, odnosili smo ih odgovorno, ne opstruirajući odluke, nego donoseći i iskazujući naš stav. Jer ljudi koji su nam dali povjerenje, mislim da upravo to od nas i očekuju. Tako je, svaka sljedeća sjednica bit ćete pod iznimnom pažnjom i šire dubrovačke javnosti, pod reflektorima, vi izuzetno. Mi vam želimo uspješan rad i dobro funkcioniranje grada. Hvala vam lijepo. Hvala što ste bili naš gost. Hvala. Oko jedne stvari se ne lome koplja u Dubrovniku, a to je naravno onaj zabavni dio našega grada. Riječ je o snimanjima najgledanijeg svjetskog serijala Igra prijestolja. HBO već godinama snima u Dubrovniku, a koliko to znači za afirmiranje grada kao TV i filmske lokacije, dovoljno govori sve veća potražnja za turističkim turama upravo po lokacijama gdje se snimala Igra prijestolja. King's Landing je stvoren kao da je pisac George Martin gledao u dubrovačku povijesnu jezgru, iako je tek prije nekoliko godina prvi put čuo za njega, vidio ga na slici, a potom i konačno kročio nogom preko vrata otpila. To je to, i za njega, ali i za produkcijsku ekipu HBO-a, koja već petu sezonu serijala Igra prijestolja snima u Dubrovniku. Lovrijenac, Pile Lokrum, Zidine Minčeta i Trsteno, ekipi su toliko sjeli da za njih nema opcije da u grad ne dođu. Brojni tizeri koje izbacuju nakon i tijekom snimanja dovoljno govore o tome koliko grad obožavaju, a i Dubrovčani jedva čekaju biti dijelom svjetskog seta. Osim u produkciji i na setu, Dubrovčani u tisućama redovito statiraju i to je postalo toliko uobičajeno da već unaprijed rezerviraju termine za taj dodatni posao u pred i po sezoni kao najveći mogući užitak. Ne treba previše govoriti o tome koliko je Dubrovnik poskočio na listi ne samo fanova serijala po cijelom svijetu, već i samo zbog činjenice da je poželjna destinacija za snimanje. I naravno da mi sustavno zapravo koristimo činjenicu da smo omiljena filmska lokacija za HBO i da to naravno plasiramo na inozemna tržišta. Teško je, mislim, zapravo vrlo je sad već očito da su ljudi upoznati s tom činjenicom. Nama na ruku svakako idu i ovakvi videi kao što je ovaj lansiran sinoć, dakle tim stvarno savršenim dojmovima cijelog tima o snimanju u Dubrovniku. Čini mi se da Dubrovnik je zauzeo tu poziciju njihova omiljena lokacije kod same producentske ekipe i glumaca i da kao takav je rangiran i u svjetskim menima, tako je lani ovaj portal BuzzFeed, to je američki portal koji se bavi dakle estradom, scenom, celebritima i svim ostalim, rangirao nas kao prvu i najtraženiju, najomiljeniju filmsku lokaciju uopće. Dakle, sve to zajedno, činjenica da je Igra prijestolja najbolja ikad, kako kaže New York Times, serija koju je napravio HBO, koja ima tako ogromnu gledanost, i onda takve male promotivne aktivnosti, odnosno ta videa koja se evo dakle najavljujući novu sezonu plasiraju, nama su neprocjenjiva promocija. To zapravo se uopće ne može izmjeriti i mi smo apsolutno sretni radi toga. Na vrijeme su se i dubrovačke agencije sjetile i uvele walking ture po lokacijama snimanja Igre prijestolja, koje su, priča nam jedan od vodiča koji ih i vodi, ludo popularne. Krećemo s Pila, krenuli smo prošle godine, negdje kroz peti mjesec, kad smo vidjeli, kad se stavilo to željezno prijestolje u Dubrovnik, koliko je zaista interesovanje svih tih stranih medija i ljudi koji su počeli prvi gledati tu seriju. Većina gostiju, 90% su Amerikanci, Kanađani, Australci i Sjeverna Europa od Ujedinjenog Kraljevstva do Skandinavije. Mi Južnjaci smo ovako malo prelijeni da bi gledali nešto prekompleksno, pa onda uglavnom je tih 90% dolazi iz tih krajeva. Vodimo ih uglavnom kroz velike settinge, znači od vjenčanja do tog Blackwater Bay, do ove tržnice i naravno pokažemo im i Belvedere gdje su se neke scene odigravale u vratima otpila i tako naravno sa otokom Lokrumom. Velike scene tako da bi oni mogli to pokazati jer imamo i buk kojim dočaramo to, ali Dubrovnik kao pozornica je savršen jer drugo je se snimalo sve po prirodi, tako da se ljudima teško nešto može dočarati. Ovdje smo čak napravili
turu koja traje 2 sata. Ide svaki dan i u 11 i u 5. U visokoj sezoni od 1.5. do 1.5. ide samo u 11. Dobro, je li moraš znati apsolutno sve detalje ili to fanovi sami imaju te podatke? Koliko im moraš ti dočarati neke stvari? Ja im dočaravam sve detalje, ubacim malo i dubrovačke povijesti, ali naravno mi smo svi gledali tu seriju sigurno i po više puta, čisto zbog detalja. Manje detalje, slabo ih se sjećaju, jer ih ne mogu povezati s Dubrovnikom. Dubrovnik gdje se počelo tek u drugoj sezoni je upao Dubrovnik u Igre prijestolja. Sve velike scene kao na primjer Zaljev od Pila, odmah čim uđu u Zaljev od Pila oni odmah povežu neke scene i odmah prepoznaju većinu, zato što su to ipak duge scene po 3-4 minute koje su se odigravale unutar toga, pa onda im naravno i ostane u sjećanju. Neke stvari su naravno i photoshopirane, pa im onda moram dočarat kroz buk i kroz priču što se tu događalo. Ekipa sa seta, uključujući i glavne glumce kojih nije malo, uživaju s Dubrovčanima. S njima izlaze, kupaju se, razgovaraju i uživaju u tome da ih cijeli svijet zna, ali samo se u gradu nesmetano šetaju kako ih volja. A Dubrovčani uživaju u činjenici da su postali dijelom svjetske filmske i TV industrije koja svake godine privlači uvelike mlađu i različitiju turističku klijentelu. A sudjelovanje na setu, ove ali i mnogi drugih serija i filmova koji su se snimali u gradu, postala je stvar prestiža i za Dubrovčane i za njihov grad. Podsjećamo i kako je večeras u 20 sati zakazana i premijera nove sezone Igre prijestolja u kinu Vizija. A što je sve obilježilo tjedan iza nas, pogledajte u novom izdanju Pregleda tjedna Dubrovnik TV Neta. Upravo s politikom i konstituiranjem gradskog vijeća s prisegom 25 novih, odnosno starih vijećnika, započinjemo ovaj pregled. Konstituirajuća sjednica gradskog vijeća donijela je posve jasnu sliku o tome kako bi u buduće moglo izgledati funkcioniranje grada. Koalicija HNS-a i partnera nakon konstituiranja vijeća, a nezadovoljna zbog nadopune dnevnog reda koja je ipak provedena po zakonu, pravilniku i statutu, napustila sjednicu predvođena gradonačelnikom Vlahušićem. No on sam ipak se vratio i odslušao sjednicu do kraja. S većinom od 15 ruku, u međuvremenu usuglašene su dodatne točke dnevnog reda, što je na neki način dalo do znanja HNS-u ovoj koaliciji da se i u buduće bez njihovih ruku odluke mogu donositi. Ipak, za sad bez koalicija ili dogovora između HDZ-a, DDS-a i Sađevaca. Nakon politike selimo u galeriju, ali ne onu likova, već grafika slavnog Salvadora Dalija, izložbe koja je otvorena u predvorju Dvorana Vizija. Postav čini izbor od preko 130 Dalijevih grafika iz opusa Božanstvene komedije iz 1964. godine i Biblije Sakre iz 1967. godine. Jedna je to potpuna dekompozicija drvoreza Božanstvene komedije od 70 grafičkih otisaka te Dalijev kip Dantea. Autorica ovog sjajnog postava je Olga Vukosav, a izložbu ovog Dalijevog opusa do sada je u nekoliko gradova vidjelo preko 100.000 posjetitelja. Dubrovčani su danas po 5. put zaredom imali priliku potražiti novi posao i to uključivši se u tradicionalni sajam poslova na kojeg je danas u Dubrovnik stigao i sam ministar Mirando Mrsić. Izlagači su tvrtke sa šireg dubrovačkog područja, hotelske grupacije, agencije, ali i obrtničke škole koje su svaka na svoj način ponudile zainteresiranima odgovore na pitanja zašto odabrati baš to zanimanje i na koji način početi kvalitetnu potragu najprije za obrazovanjem, a potom i poslom. Kao i obično, pomagalo se i u pisanju životopisa, a velika gužva, kao i svake godine, realno pokazuje sliku i bez statistika o nezaposlenosti u Dubrovniku. Libertas App, nova je aplikacija za pametne telefone, koja vam točno pokazuje relacije koje povezuju određene autobusne linije. U budućnosti moći ćete i provjeriti gdje se točno nalazi autobus kojeg vi čekate. Pametnu aplikaciju napravio je mladi dubrovački trojec. Ivan Brčić, Andrej Šarić i Živo Jelić, studenti računarstva, osmislili su aplikaciju kako bi sebi, a i svojim sugrađanima, olakšali pregled rasporeda javnog prijevoza. Za sad još nije moguće na aplikaciji vidjeti gdje se trenutno nalazi autobus koji vam treba, ali u skoroj budućnosti i ta opcija je sasvim otvorena. Za kraj pregleda tjedna ostavljamo tradicionalno otvaranje memorijalnog međunarodnog turnira Tomo Udovičić za mlade generacije vaterpolista.
Peti po redu međunarodni turnir za djecu rođenu 2003. koji nosi ime Toma Udovičića, jednog od najistaknutijih trenera u povijesti Juga, svečano je otvoren na bazenu u Gružu. Turnir se održava do nedjelje 12. travnja, a prijavljeno je 26 momčadi iz 7 europskih zemalja. Nakon svečanog otvaranja uslijedile su utakmice trećeg kola turnira, finale nas očekuju nedjelju, čime završavamo ovaj pregled tjedna. Pregledom događaja koji su obilježili tjedan iza nas došli smo do kraja novog formata Dubrovnik TVNeta. Za sve ostale svakodnevne novosti kliknite na dubrovniknet.hr ili dubrovniktv.net. Ugodan ostatak večeri.